ukupan poredak na 60 metara, dobit Švaga, u treće Klara Solba, u četvrtoj osmi. A na trećem mjestu je ovdje bila, ako se dobro vidi, četvrta skupina u kojoj je u prvoj stazi Rita Bebler, u drugoj Tonka Biskup, u trećoj Lana Jerković, u četvrtoj Una Karabegović, u petoj Una Barbarić, u šest. Kroz koju minutu doći će nam prva skupina na 60 metara limačica. U prvoj stazi je Erika Golubiček, u drugoj Bila Kišera, u trećoj Zara Jurin, u četvrtoj Hela Javorni, u petoj Rava Ovu, u šestoj Veronika Mučnja, u sedmoj Gita Durman i u osmoj Marta Janđa. Izgleda da se natjecateljice u prvoj stazi i u trećoj ne natječu u ovoj skupini. Pa koliko vidim imamo 6 od 8 prikačica. Thank you.
su bila napita, koliko sam vidio. Tu je najprije prošao Filip Rendulić, zatim su kluba Agra. Sada nam se polako sprema 100 metara za mlađe kadetkinje koji će krenuti po planu 10.10. A sada evo možemo pročitati i nešto neslužbenih rezultata i poredaka koje smo dobili. Pa evo tako 60 metara za mlađe limačnice. Na prvom mjestu Una Barbarić iz Atlantskog kluba Ultra Zagreb sa rezultatom 9.39 i osvojenih 100 bodova. Na drugom mjestu Dorotea Golub iz Atlantskog kluba Fić Zaprešić. Na trećem mjestu Una Karapigović iz Atlantskog kluba Agram Zagreb.